Razlog zbog kojeg smo sazvali ovu preskonferenciju primarno je u tome da obavijestimo građane o radu povjerenstva. Kako bi imali bolju informaciju o tome što su nadležnosti povjerenstva i kako bi imali bolju informaciju o tome kako i na koji način mogu i kome sve mogu podnositi i kada sve mogu podnositi prigovore kada su posrijedi njihovi osjećaji, stavovi, mišljenja ili iskustva o tome da su u susretu sa pripadnicima policije na neki način bili oštećeni ili da je postupanje nije bilo u skladu sa propisima. Dakle, ovo povjerenstvo je još jedan važan institucionalni mehanizam kontrole unutar rada naših institucija. U ovom slučaju Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno preciznije policije i pripadnika policije. Povjerenstvo ima svoju relativno kratku povijest od 2013. godine, koja u prvim razdobljima iz različitih razloga nije bila najuspješnijom. I tek od 2019. 2020. otkako ovaj odbor postaje matičan za rad povjerenstva i otkako se izabire novi sastav povjerenstva na čelu sa njegovim predsjednikom profesorom Giljevićem, suradnja između Ministarstva unutrašnjih poslova, povjerenstva i naravno suradnja između Hrvatskog sabora i ovoga povjerenstva posredstvom Odbora za ljudska prava postaju kompletni i odvijaju se u skladu sa Poslovnikom sabora, u skladu sa pravilnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, Zakona o policiji i naravno samoga povjerenstva. Možemo reći da je dosadašnji rad zabilježio značajan napredak u odnosu na prethodno razdoblje, ali o tome koliko i kako se napreduje, govoreći predsjednik povjerenstva, ja ću se samo zadržati na tome da kažem kako je iznimno važno da građani imaju povjerenja, potpuno povjerenja u državne institucije i njihov rad, a kako je iznimno važno da svi mehanizmi koji tome trebaju doprinijeti izgradnji toga povjerenja u odnosima između građana i državnih institucija, kao što je mehanizam ovoga povjerenstva, trebaju biti osviještena činjenica u našem društvu, trebaju biti osviještena i respektirana činjenica unutar institucionalne komunikacije i to je primaran razlog zašto smo danas sazvali ovu konferenciju za štampu, kako bismo unaprijedili informiranost građana i istovremeno kako bismo dali podršku ljudima unutar povjerenstva, ali isto tako i ljudima unutar Ministarstva unutrašnjih poslova, da svoje poslove obavljaju u najboljoj mogućoj mjeri, a naravno kako bismo i unaprijedili sam rad ovoga odbora, s obzirom na činjenicu da je on matičan kako za izbor ovoga povjerenstva, tako i za raspravljanje o njegovim izvještajima.